mislim da je bila jako dobra odluka, da, u svakom slučaju. Iz više razloga, profesionalnih, svakako dobio sam mogućnosti raditi posao i poslove koje nikad ne bi mogao ni sanjati da sam ostao u Zagrebu i u Hrvatskoj. Hrvatska će uvijek biti dom. Tu su moji prijatelji, tu je moja obitelj, tu se osjećam doma. Ja u Hrvatsku dolazim svake godine 2 do 3 puta godišnje. A prošlo je dosta toga, 27 godina. Otišao sam iz Hrvatske prvo na kratko u Austriju, nakon toga 4 godine u Švicarskoj, 10 godina u Bostonu, 7 godina u Clevelandu, 7 godina u Abu Dhabiju i sada ponovo u Sjedinjenim Američkim Državama u Clevelandu. Ja sam CEO, znači predsjednik uprave Cleveland Clinic, koja je veliki zdravstveni sustav u Sjedinjenim Američkim Državama, koja zapošljava 66.000 ljudi i ima više od 180 bolnica, domova zdravlja, mjesta na kojima pružamo usluge u Sjedinjenim Američkim Državama i u svijetu. Mi se brinemo za više od 2 milijuna pacijenata svake godine. Obavimo više od 200.000 operacija godišnje na svim našim lokacijama. I u Sjedinjenim Američkim Državama financiranje se tipično dijeli u dva osnovna načina. Više od oko 60% naših liječnika je na državnom osiguranju. I 40% naših pacijenata su osigurani privatnim osiguranjem. U svakom slučaju cijena usluge i kvaliteta usluge je identična. Danas postoji jako puno terapija koje su izuzetno, izuzetno skupe. Pogotovo ukoliko se radi o terapijama raka ili određenih vrsta malignoma koje su izuzetno, izuzetno skupe. I to je problem i za Sjedinjene Američke Države. Često puta su cijene liječenja iznad milijun dolara po ciklusu liječenja po osobi. I u tim slučajevima se skupljaju novci na taj način da se dio financira iz osiguranja, dio se nekad financira privatno, zaista ovisi o tome na koji je način osoba osigurana, u kojem su socioekonomskom statusu, tako da je teško reći da postoji jedan generalni pristup osiguranju takvih slučajeva. Ne postoji niti jedan zdravstveni sustav koji je perfektan, niti u jednoj zemlji. Barem ne one koje sam ja upoznao, o kojima sam ja radio ili koje sam posjetio. Mislim da je hrvatski zdravstveni sustav izuzetno dobar obzirom na količinu izdvajanja koje mi imamo ovdje u Hrvatskoj zdravstvu. Zdravstvo je najkompleksnija vrsta usluge u bilo kojem društvu, prema tome nemoguće je dati recept unutar jedne rečenice koji bi razriješio kompleksne probleme koji su prisutni u svakom zdravstvenom sustavu, u apsolutno svakoj zemlji. Hrvatska nije izuzetak. Ono što je najvažnije po mom mišljenju za bilo koji zdravstveni sustav, uključujući hrvatski, je jedna konzistencija u vođenju zdravstvenog sustava. Ono što je veliki problem, ja mislim, u hrvatskom zdravstvu je da se strateške smjernice zdravstva mijenjaju svake 2 do 4 godine. I za državu kao što je Hrvatska, u kojoj su izdvajanja za zdravstvo relativno skučena, je gotovo nemoguće napraviti veliki iskorak u kvaliteti ukoliko se strategija mijenja toliko često.